Riječ Božja koja dolazi danas, evo, s jedne strane nam pokazuje da ona dolazi kao snaga. Kao ona snaga koja može zaštititi, može dotaknuti čovjeka, preobraziti njegovo srce. Ta riječ nije bilo koja riječ, nego je to riječ Božja koja je uvijek istinita i vječna, nepromjenljiva. I kada Bog izgovara tu riječ, ona postaje tijelom. To na poseban način, evo, gledamo i promatramo Isusu koji je riječ tijelom postao. Došao je na ovaj svijet da bi nam, evo, objavio tu ljubav očevu i da bi nam onda u našem ljudskom tijelu progovorio o dragocjenosti, evo, svakog od nas. Da smo stvoreni na sliku Božju, da smo neizrecivi u Božjim očima, da smo miljenici i miljenice Božje. I to je istina i to je ta riječ koja objavljuje tu istinu da bismo znali tko smo mi. Tko smo doista u onim najdubljim našim dubinama. To je ono pitanje koje puno puta i postavljamo možda sami sebi ili kada se upoznajemo, ali evo, nitko nam doista ne može izreći onu istinu o nama, nitko nam ne može objaviti tko smo mi to, nego samo Bog i to, evo, po svome sinu i u toj svojoj riječi govori nam tko smo mi. S druge strane, u riječi Božjoj koju smo danas čuli, prožeta je i upravo ta molitva koja prati, isto tako možemo reći, sve ono što Bog govori, ali i ono što mi govorimo. Tako da uvijek kažemo da je molitva razgovor s Bogom. I naravno, u tom razgovoru nismo samo mi oni koji govorimo, iako puno puta naše molitve su samo nešto što ćemo mi reći Bogu. Imamo mu puno toga za reći. Ali nekada pitam ljude, dobro, ako je molitva razgovor Bogom i ako smo razgovarali, a što ti je Bog rekao? E onda malo stanemo, pa kako? Jer puno puta mi govorimo Bogu, imamo jako puno molitava, imamo jako puno nakana i to je dobro. Jer to izvire iz našeg života i srca. Ali doista, što to Bog govori nama? Što to Bog govori meni? Evo, onda tu nekada ostanemo onako malo zbunjeni, a zapravo to je ono najbitnije, zaroniti u svoje srce, naći tu jednu tišinu gdje će onda ta riječ sići s neba i u tvoje dubine, u tvoje srce, u taj tvoj tabor, kao što smo čuli, gdje će Bog progovoriti tvome srcu i da onda u toj nutrini svoga srca čuješ tu riječ Božju koja onda pokreće sve u tebi. I ta riječ onda ima snagu osloboditi. Ta riječ ima snagu ozdraviti. Ta riječ ima snagu dići iz mrtve. Ta riječ ima snagu pokrenuti doista potpuno jednu novu stvarnost u nama. I to je nešto što samo može doći po toj riječi Božjoj koja dolazi u naš život. Ali evo, zato je potrebno ući u tu molitvu, ući u te dubine svoga srca i zato nam je uvijek potrebno jedno vrijeme kada ćemo se povući. Bilo sami, bilo kao obitelj ili evo ovo vrijeme, kao zajednica, kao župa. Povući se jer želimo čuti Božju riječ. Želimo čuti što to Bog ima za reći nama danas. Druga stvar koja je isto tako važna, a možemo reći evo prožimo upravo i ovo o riječi Božjoj, i naravno ovo što je molitva, a to je ono što je srce zapravo svega, to je ta vjera, da ti vjeruješ u tu riječ Božju i da ti vjeruješ zapravo u tu snagu molitve. I zato vidite, u današnjoj riječi Božji imamo upravo te tri stvarnosti koje su međusobno povezane i jako je važno da ih dobro razumijemo. Mi smo ovdje okupljeni u vjeri. Vidite, vjera nas je pokrenula jer vjerujemo da danas i da ovih dana možemo čuti tu riječ Božju baš u toj osobnoj zajedničkoj molitvi. I zato smo kao crkva ovdje jer želimo doći pred lice Božje i čuti njegovu riječ, da otkrijemo evo što Bog nama danas govori. Vidite, ono što je jako važno da riječ Božju onda stavimo u kontekst ovoga što je danas. Pa evo, započinjemo ovu trodnevnicu baš kroz ono što će Marija izreći, neka mi bude po tvojoj riječi, jer nam je to važno, u Mariji možemo otkriti pravi način kako čuti tu riječ, kako je prihvatiti,
Što ta riječ onda čini u osobi? Marija nam na najbolji način to progovara i to cijelim svojim bićem. Vidite, u trenutku navještenja Marija dolazi do te istine. Riječ Božja po anđelu Gabrielu dolazi i ta riječ rasvjetljuje njezino srce i ta riječ je radosna vijest koja dolazi u njezin život. Evo, začećeš i roditi sina i nadjenut ćeš mu ime Isus. U tom trenutku, vidite, Marija čuje tu riječ i otkriva tko je ona. U tom trenutku Bog njoj objavljuje da je ona ta djevica koja će začeti roditi sina, da su proroci govorili o njoj, da riječ Božja je govorila o njoj, da će se pojaviti djevica po kojoj će doći Mesija, spasitelj čovjeka. I to riječ Božja koja će se utjeloviti u Mariji. I vidite, u trenutku kada Marija izgovara neka mi bude po tvojoj riječi, tada se nebo spušta na ovaj svijet. Tada se događa da druga božanska osoba postaje nama bratom. Postaje čovjekom Isus Krist, naš spasitelj. Po Mariji dolazi na ovaj svijet. Po Marijinom da, po Marijinoj vjeri, po Marijinom bezgrešnom srcu. I zato je to nama nešto najljepše što se dogodilo u povijesti čovječanstva, upravo taj dolazak Sina Božjega za koji će Pavao reći da je to bila punina vremena. Zamislite, punina vremena u čitavoj ljudskoj povijesti, u toj nazaretskoj tišini, u toj nazaretskoj jednostavnosti i siromaštvu, dolazi riječ hita s neba i Marija kao jedna od nas koja izgovara neka mi bude po tvojoj riječi. I tada se događa spasitelj. Tada se događa nešto potpuno novo što će promijeniti čitavu povijest. Zato kažemo da je to vrijeme prije Krista i vrijeme poslije Krista, jer je Krist označio naše vrijeme i našu povijest, ali je označio i sve one koji ga prihvaćaju, Mariju, Josipa, Nazaret, Betlehem. Sve gdje god je Isus boravio, sve je označeno njegovom blizinom i njegovom ljubavlju i doista ništa više nije moglo biti isto kao što je bilo prije, jer je sada Emanuel s nama Bog. I to je nešto neizrecivo. Braćo i sestre, vidite što se događa kada čovjek otvara svoje srce Bogu. Tada se Bog događa u nama. I vidite, jako je važno da to što znamo, što se to dogodilo u povijesti, što se to dogodilo u Mariji i po Mariji, da sada shvatimo da je to zapravo poziv nama, Marija nama isto tako govori i potiče nas upravo na to, da u vjeri otvorimo svoje srce, da bi ta riječ postala u nama tijelo, da bi se ona u meni, u tebi utjelovila, da ti postaneš taj Krist i da ti postaneš onaj koji će nositi Krista danas u ovom našem vremenu. A vidite koliko je danas važno donijeti Krista u ove naše životne situacije koje su tako i ranjene i bolesne, tako su negdje u tim nekim strahovima, nemirima, toliko toga što udara na čovjeka, na obitelj, pa na narod, na crkvu. Svega toga smo svjesni, ali još više onda iz toga svega izvire ovo, nama sada treba Krist. Nama treba taj spasitelj koji će iscijeliti naše dubine, naše rane, koji će ozdraviti naše srce. Treba nam Isus koji će slomiti sve okove zla i prokletstva, koji će nas stvarno osloboditi od naših okova tame, od tereta u kojima se mi nalazimo i onda u tom i takvom oslobođenju, u tom i takvom ozdravljenju možemo onda životom svojim posvjedočiti evo što je to Gospodin učinio u našem životu. Svakodnevno se susrećem, braće i sestre, s ljudima koji to doživljavaju. Doista u kući susreta Tabor svakodnevno mogu vidjeti kako se ljudi preobražavaju, kako shvaćaju ovo da je bitno otvoriti svoje srce Bogu, a onda Gospodin može učiniti tako velika znamenja i čudesa da se čudo možemo čuditi.
jer je njemu sve moguće. On je taj svemogući Bog. Njemu je potrebna ta naša vjera, ono što će Isus reći, o, kad biste imali vjeru kao gorušićino zrno, brda biste premještali. I zato je jako važno vidjeti upravo tu snagu te vjere koja može stvarno premjestiti i ono što mislimo da je nemoguće ili terete u kojima se možda trenutno nalazimo. Susrećem ljude koji su doživjeli doista, rekli bismo, baš onaj udar različitih stvarnosti života, gdje su došli kao po tu jednu zadnju možda šansu da bi nešto se dogodilo u njima. I onda Gospodin doista na jedan čudesan način, jer nas poznaje, svakoga od nas, i svakome pristupa na način gdje ćeš ga ti tako prepoznati, da će ti to biti trenutak te punine vremena. Tada ćeš u svome životu reći, i ja mogu isto tako posvjedočiti moj život prije Krista i moj život poslije Krista. Jer Krist koji poznaje dubine našega srca, on koji poznaje gdje su te naše bolesti, gdje su te naše navezanosti, ovisnosti i ti naši okovi, on dolazi kao ljubav koja oslobađa. I kada stvarno imamo to iskustvo, to je jedno najljepše iskustvo. To je ono što znamo reći, evo, to je susret sa živim Isusom Kristom. Ne s nekom pričom, nego živi Krist je došao u moj život. I znate, kada slušate takva svjedočanstva i gledate doista promjene u životu ljudi, to je nešto što donosi tako jednu neopisivu radost. Jer je to istina evanđelja. To je ono što čitamo u evanđeljima, a danas možemo to gledati na licima mnogih koji stvarno doživljavaju tu preobrazbu srca. Koliki stvarno mijenjaju jednostavno život, jer su došli do onoga ko ima snagu i moć promijeniti život.